Prije točno 5 godina svoja vrata u Puli otvorila je specijalna bolnica Mediko. Iako Mediko u Rijeci djeluje više od 30 godina, kako bi pacijentima približili zdravstvenu uslugu, rukovodstvo je odlučilo otvoriti poslovnicu u Puli. Zadovoljni smo kako Mediko raste. Reći ću samo jedan podatak da smo tu startali, znači u početku bilo nas je 6 zaposlenih, stalno zaposlenih. Danas imamo gotovo 17 djelatnika u stalnom radnom odnosu, znači stalno zaposlenih. A brojka se penje preko 30 djelatnika, znači uključujući suradnike koji dolaze izvana, znači uglavnom su to liječnici iz opće bolnice Pula ili drugi suradnik ustanova koji obavljaju rade u dopunskom radu u Mediko Pula. Tako, preko 30 specijalista koji dolazi odraditi pretrage. Mediko u Puli nudi više od 17 vrsta usluga. Najtraženije usluge jesu usluge dermatologa, a tu je i ultrazvučna dijagnostika, gastroenterološka i endokrinološke usluge. Termini su puni, ali lista čekanja nema. Ističe tako Morić Pauletić. Naglasila bi, znači, kad je pacijent narušen na, ima svoj termin pregleda, znači on odmah dođe na pregled, nema čekanja. Nema onih dugih čekanja, što je to isto jedan od razloga što pacijenti znači cijene i dobiju dobru kvalitetnu uslugu, mogu razgovarati dovoljno sa, ima dovoljno vremena da razgovaraju sa liječnikom, da im objasni sve njihove, odgovori na sva njihova pitanja i objasni njihove bolesti. Mislim da je to isto tako razlog zašto pacijenti između ostalog dolaze u Mediko. U sklopu 5. obljetnice Mediko je građanima ponudio besplatno mjerenje šećera u krvi, krvnog tlaka i indeksa tjelesne mase. Prema riječima kardiologinje, prema tim nalazima može se puno toga otkriti. Prije svega indeks tjelesne mase govori o tjelesnoj težini, je li ona prekomjerna, je li već kategorija debljine i koji stupanj debljine, kao i vrijednost krvnog tlaka, inače visok krvni tlak, kako ga zovu tihi ubojica. Opasnosti za srčani udar i za moždani udar i zato treba tlak mjeriti redovito i držati pod kontrolom, a isto tako i šećer u krvi, znači glikemija, koje su isto tako šećerna bolest, je isto tako, rekla bih, drugi tih ubojica, nisu to samo brojke, šećerna bolest pomalo, ako nije dobro regulirana ili nije otkrivena na vrijeme, pomalo nagriza sve organe. Čitav tim Mediko Pula stoji na raspolaganju svima kako bi udovoljili željama sugrađana, koliko je to naravno moguće. Zaključila je tako Morić Pauletić. A više o specijalnoj bolnici Mediko donosimo u reportaži sutra u 21:30 na programu TV Nove.